Pozdrav svima, ja sam Gordan Turković iz agencije CTA Komunikacije. Prije svega želim zahvaliti žiriju Grand Prix HOJA što je u oštroj konkurenciji upravo naš projekt prepoznao kao jedan od najboljih komunikacijskih projekata u prošloj godini. Stoga želim čestitati i ostalim kolegama finalistima u ovoj kategoriji čiji su projekti i kampanje također promijenili naše društvo na bolje. Kad smo se prvi put susreli sa udrugom Brački Pupovci, nismo mogli vjerovati da je otočkoj djeci sa teškoćama u razvoju uskraćeno osnovno ljudsko pravo, neometan odlazak na neophodne terapije na kopnu. Jednostavno na otoku ne postoje adekvatne zdravstvene ustanove i oni su o kopnu ovisni. Obitelji u kojima najčešće jedan roditelj ne radi, stoga troše i preko 3000 kuna mjesečno kako bi svoju djecu doveli na terapije. To se jednostavno moralo promijeniti. Zaigrali smo srcem, krenuli smo u kampanju u kojoj su mnogi okarakterizirali u startu kao nemoguću, ali mi nismo nekako odustajali. Uspjeli smo doći do svoga cilja, izmijenili smo taj zakon i sada djeca sa teškoćama u razvoju sa svih hrvatskih otoka konačno imaju besplatan trajektni prijevoz i neometano putuju na kopno. Stoga želim zahvaliti Bračkim Pupovcima, svim tim hrabrim roditeljima koji su se unatoč svim izazovima, teškoćama uspjeli izboriti za ovo pravo i održati hrabrost do kraja ove kampanje. Želim također se zahvaliti i mojima Džini Viktoriji Damjanović i Mati Mladini, ljudima koji su sa timom CTA komunikacije mjesecima disali kao jedno sve dok nismo postigli svoj cilj. Želim se zahvaliti također i svim ljudima dobre volje koji su nam pomagali i dali potporu na ovom putu. Vi dobro znate tko ste. Ova kampanja pokazala je kako David još uvijek može probijeti Golijata, te kako se stvari u Hrvatskoj ipak mogu pomaknuti sa mrtve točke. Ovo je uistinu bilo nešto zbilja važno.